Ovo je trebalo doživjeti da bi se znalo shvatiti i cijeniti. Ovo što sam vidio, gotovo mi je bilo nezamislivo i nevjerovatno da se mogu opet naći na okupu ta poznata imena jugoslovenskog fudbala. Da je bio neki drugi povod, mislim da bi bilo stvarno nestvarno i ovako je nestvarno. Ni u snu nisam tako očekivao nešto. Skidam kapu Ulcinjanima, a posebno organizatoru Pavlu. To što je on napravio, ja mislim da nas je vratio unazad, ali sa lijepim sjećanjem i sa ljudima iz vremena jugoslovenskog fudbala. Ja ne znam da li se ima šta opisati, kako bi se opisala ova ljepota, ovo što smo doživjeli mi, ovi stari igrači, da zovemo stari igrači iz bivše Jugoslavije. Sada sam doživio da sam u jednom gradu, čak možda i Velegradu, da kažem, da sa puno ljudi, sa puno ljubavi, što nisam doživio odavno. Ovo je spektakularno okupljanje bilo. Stvarno svaka čast ovima ljudima tu u Ulcinju koji su se potrudili da nam omoguće ovaj susret. Nisam vjerovao, a ovo što se desilo ovdje, ovo je nestvarno nešto i fenomenalno je. I onda kad doživiš kao ovdje u Ulcinju gdje vidiš da ima puno ljudi koji su sretni da te vide, onda ti to ipak puno znači.